U Uzdolu je obilježena 20. obljetnica masakra hrvatskih civila i vojnika koje su počinili pripadnici muslimanskih postrojbi. Polaganjem vijenaca, paljenjem svijeća te svečanom svetom misom, tisuće hodočasnika odalo je dužnu počast nevino stradalim žiteljima ovog kraja u centralnoj Bosni i Hercegovini nastanjenom većinom hrvatskim življem. Izaslanstvo naše županije predvodili su župan Zlatko Ževrnja i njegov zamjenik Luka Brčić. Splitsko-dalmatinska županija je proteklih godina sudjelovala na ovakovim tužnim obljetnicama i u Glamoću i na Kupresu, evo i ovdje, gotovo 200 km udaljeni od Splita, jer i ovdje na ovoj hrvatskoj grudi se branila naša županija, Split, Južna Hrvatska, i na ovaj način želimo poslati evo, jednu poruku i ohrabrenja i poruku znači da ovaj narod nije zaboravljen, makar evo, što se tiče naše županije, i da želimo i u buduće gajiti najtješnje veze i gospodarske, i političke, i kulturne, i sportske. U ime HDZ-a vijenac su položili glavni tajnik Milijan Brkić te predsjednik Splitskog HDZ-a Petar Škorić sa suradnicima. Mislim da je ovdje dolazak na ovo prostore, dolazak u Uzdol, nešto što je obaveza svima nama i moralna i iznad svega nadstranačka. Ovo je jedno nacionalno pitanje, ovo je pitanje nacionalnog ponosa, ovo je pitanje pijeteta prema svim žrtvama hrvatskog naroda, prema svim onima koji su dali svoje živote za Hrvatsku samo zato što su bili Hrvati, samo zato što su bili katolici. Počast nevinim žrtvama odali su i veterani 4. gardijske brigade Hrvatske vojske na čelu s predsjednikom udruge Božom Zadrom te njegovim zamjenikom Ivanom Mršićem. Misno slavlje predvodio je uzoriti kardinal Josip Bozanić. Taj pokolj se dogodio upravo na dan kada crkva slavi blagdan uzvišenja Svetoga križa. Nije li to, draga braći i sestre, i ključ za razumijevanje i tog događaja, ali i našega života. Po završetku svete mise, zagrebački kardinal udijelio je blagoslov te odrješenje svih grijeha 41. žrtvi uzdolskog masakra koji se dogodio 14. rujna 1993. godine. Je 20 godina za koji nikad niko nije procesuiran niti odgovarao, 29 civila i 12 vojnika Hrvatskog vijeća obrane u velikoj diverziji armije Bosne i Hercegovine koja je učinjena na Uzdol. Nadamo se svanuću Uzdola i nadamo se nekakvom novom uskrsnuću u smislu da bi naša država Bosne i Hercegovine morala početi funkcionirati u svim mogućim smjerovima. Marta Kovčalija u ovom je pokolju izgubila majku, oca, sestru te brojnu rodbinu i susjede. Ja sam bila u prodoru, smo izišli na obližnje brdo pa smo gledali. Samo je se vidio dim i pucnjevi. I onda smo dobili vijest da su muslimani ušli i poklali sve naše civile i vojnike. Najmlađa žrtva masakra u selu u općini Prozorama imala je samo 10, a najstarija 87 godina.